Dobro večer domovino, dobro večer Hrvatska. Neka nas pjesma i vodi i bodri. Sestre Hrvatice i braćo Hrvati. Vojska porazna, Hrvatska će do... Svi pjevači su ovdje koji vole Hrvatsku. To je isto kao da izađete na binu, političar i kaže ajmo srušiti Jugoslaviju i idemo stvoriti našu Hrvatsku. Ja sam to pjesmom radio. As the whole world must be aware, Serbia and Croatia and Yugoslavia are currently at war. Živjeli, evo vam zabav! Pa ja mislim da nas pjesma u ovim teškim trenucima može malo ohrabriti i dati nam još više volje i želje da oslobodimo naše Hrvatske. Da, bile su kasete koje su pozivale na mir. Ako je netko želio rat, mogo je to isto naći, samo na drugom mjestu. Vjerujte, ko nije to doživio, nikad neće shvatiti kakav je to užas. I zavladala je u zemlji Hrvata blagostanje, mir i sloboda. Dobila sam zlatnu značku kao prvi dragovoljac pjevač. Nažalost, morala sam je prodati jer sam bila u teškoj financijskoj krizi. Cijeli svijet je sada sa nama. Sad me pitaj, bil sad to napisao.